U Prijedoru je obilježena 24. godišnjica od ubistva policajca Radenka Đape, prve srpske žrtve odbrambeno-otadžbinskog rata u Prijedoru. Ovog 20-godišnjeg mladića ubili su mučki s leđa 1. maja 1992. godine muslimanski ekstremisti kada je krenuo na posao. Za ovaj zločin do danas niko nije odgovarao. Kod spomena obilježja u prijedorskom naselju Urije, posvećenog sjećanju na pogibiju Radenka Đape, služen je pomen, položeni vijenci i zapaljene svijeće. 4 metka u leđe, 5 u glavu. Znači, kad je pao, uzeli su pušku, bio automatsku pušku na sebi, uzeli smo tu pušku, odnijeli. Niko nije odgovarao za to? Niko ništa. Vjerovatno se zna i ko je to uradio, ali evo do sada niko nije odgovarao. I vi znate da je znači prva žrtva, pa opet su napali, znači drugi put pod Hambarinama, ni za to niko nije odgovarao, a vidite koliko je ljudi iz Prijedora osuđeno srpske nacionalnosti. Znači samo smo se branili, kao i svaki put što kažemo, mi smo se samo branili.